Poštovani gledatelji, gledate Vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo iz današnje emisije. Sutra, dan nacionalne sućuti, Split se emotivno oprašta od svog The Voice-a. Županijska skupština o prometnoj infrastrukturi. Opera Selecta oduševila Trogirene. U povodu smrti Olivera Dragojevića, Vlada Republike Hrvatske proglasila je 31. srpanj danom nacionalne sućuti. Tim povodom bit će spuštene nacionalne zastave na pola koplja, no neke ranije ugovorene priredbe ili manifestacije neće biti odgođene. Ispraćaj Olivera Dragojevića odvijaće se prema protokolu grada Splita i Hrvatske vlade. U 11 sati u zgradi Hrvatskog narodnog kazališta bit će održana komemoracija, dok će javni ispraćaj velikana dalmatinske glazbe biti od 18.50, kad će povorka od Svetoga Frane krenuti prema katamaranu, koji će ispred Lučke kapetanije opet krenuti prema Veloj Luci u 19.50. Pokop će se u krugu obitelji najbližih prijatelja održati u srijedu na mjesnom groblju u Veloj Luci. Split i Oliver, dva srca, jedna duša i pisma. Potekla sinoć iz grla raspjevanoga grada na pjaci gdje su se pomišale suze i pisma. Split je najveći grad na svitu jer grad čini njegova duša, a od ove splitske nema nigdje veće. Ta duša resla je i naresla uz svog Olivera i nima je kraja. Dalmacija je plakala i pjevala njegove pjesme na trgovima, po kaletama. Ugostitelji, radiopostaje, TV kuće mu odaju počast, puštajući njegove bezvremene hitove. Adio meštre. Nitko nikada prije, a ni poslije, neće biti Oliver. Udahnuo je život ljubavnim pričama, radostima, tugama. Uz njega smo odrastali, feštali, plakali, ljubili, umirali. Dirljive snimke su preplavile medije, društvene mreže, Split, Vela Luka, Zadar, pjeva njegove pjesme. Posebno emotivno bilo na splitskoj pjaci ispred stare gradske vijećnice, gdje su se do kasno u noć građani spontano okupljali i opraštali uz njegove nebrojene hitove koje su pjevali uz ženski zbor Marijanke. Nikada u gomili nije bilo lakše prepoznati tko je purešti, a tko domaći. Na svakom koraku Oliver. Oliver u srcu Dalmatinaca i srži Dalmacije. Od velikana se teška srca opraštaju i njegovi glazbenici i prijatelji. Hvala Oliveru za sve ove velike, duge godine prijateljstva, povjerenja, poštovanja, što smo se poznavali, proveli puno zajedničkih trenutaka i privatno, družeći se i u Veloj Luci i na koncertima i tokom života u studijima, na snimanjima. A i sve to nekako obogatilo i moj život i moju dušu i eto, ja znam da ja ni niko drugi neće zaboraviti ga nikad, jer on je stvarno ostavio jedan neizbrisivi trag. I tako, eto, hvala ti Olivere i počivaj miru Božijem. Svi ostaćeš zauvijek i s nama i u našim srcima. Evo, posljednji pozdrav najboljem pivaču, najboljem glazbeniku što je Hrvatska ikad imala. Eto, aj Oliver, Bog te da pokoj. Dragi moj Oliva, sretan ti put. Ostavio si i ovi naš lipi Split i ovu našu krasnu Dalmaciju i svoju Vela Luku lipšu nego što si naša. Hvala ti na svim cilome moru pisama koje si da, hvala ti što si bio cijeli život tu. I ono što je jučer bilo, što je izašla Split i po Dalmacije vanka na ulicu pivati ove pisme, to je bilo čudo.
kad ljudi hoće vratiti barem dio lipote što si im dao života, to je najveće čudo što sam vidio u ovome životu. A nama se ostavlja palaču od pisama, nije manje lipo od Dioklecijanove. Hvala ti 100 puta i dovidova, meštre. Oliver, najveća veličina što postoji što se tiče naše glazbene scene, a što se tiče njegove osobnosti, bio je prijatelj. Uvijek vedar, uvijek spreman za zafrkanciju. Uvijek bi učinio svakome sve, tako i meni isto. Hvala ti, Oliver, što si bio s nama i volimo te vječno i živjet ćeš vječno s nama, s tvojim pjesmama, sa velikim opusom, sa najvećim opusom kod naših pjevača, kod naših umjetnika, sa tom svojom velikom dušom koju si ostavio iza nas. I neka ti je vječna slava. Bog. Tuga. Jedna rečenica bi mogla biti ovako, ajmo reći, ako se to može reći, simpatična. Otišao je u rupu, ostala je velika rupa. Olivere moj, tu ljudskost, dobrotu, muzikalnost prinesi na onaj svit. Budi dobar, lijepo sanjaj i vidimo se. Mislim, no, stvarno možemo biti ponosni šta nam je ostavlja u nasljeđe. Jednostavno, teško se pomiriti sa njegovim odlaskom. Eto, sreća u nesreći da ne ostaje to što ne ostavlja, da ćemo godinama mi i naša dica, dica naše dice biti ponosni i imati ovaj, što je neko reka, našeg Olivera i sunce, jutarnju kavu i uvijek ga se sjećati i nekako imati zajedno s tim jedan timbar dalmatinski koji je ostavio. Teško mi je priča, stvarno sam ovaj, neutješan i ne znam, ovaj, sutra, eto, sutra isto će na rivi, otićemo svi skupa, mislim da će sutra isto biti jedan jako, jako težak dan, koji ovaj kad smo doznali da ga više nema, tako da eto, šta reći, eto, mirno spavaj, dobri naš anđele, naš stari morski vuč. Olivera sam poznavao od ranih 80-ih, počeo karijeru i ovaj, apsolutno ga poštujem, apsolutno ga volim, puno pisama smo napisali, pokojni Zdenko Runić i ja za njega. Mislim, ne sjećam koliko, 20-ak, 30-ak, a mislim da bi na Oliver sad svima poručio s onim svojim humorom, kakav je već ima, šta je, Olivije, nećete umriti. Čuvajte mi brod, vlaškajte mi cimu, sad će početi bura u 8 mjesec i stavite mi pajete, da mi ne tuče u druge brodove, to su samo šešule, a moj brod bija najjači brod. 5.8. smo se prošle godine izgrli, izljubili. Zapravo riješili sve što je bilo među nas, otpivam i ako voliš ovu zemlju sa Bebekom i sve u svog mista, Oliva, hvala ti ako ti to išta sad znači. Od Olivera se oprašta i gotovo cijela estrada s prostora bivše Jugoslavije. O njegovoj smrti pišu i najpoznatiji svjetski mediji. Splićani će Olivera ispratiti uz molitvu i njegove pjesme do mora kada krene prema Vela Luci, u pratnji brodova, lučke kapetanije, MUP-a i Hrvatske ratne mornarice, uz bakljadu, sirene i brecanje velikog zvona na zvoniku Svetoga Duma. Oliver Dragojević definitivno je bio najpopularniji pop pjevač na području bivše države. Vijest o njegovoj smrti odjeknula je medijima širom regije. Velike reakcije kolega pjevača, ali i običnih građana, stižu iz Srbije, odnosno Beograda. Većina ljudi srbijanske metropole pamte ga po tome što je pjevao o ljubavi i svojim stihovima obilježio brojne, najljepše trenutke svih generacija. Veruj u ljubav, jer ljubav je sve. Veruj u ljubav, ne živi bez nje. Oliver Dragojević učio nas je u svojim pesmama da u ljubav verujemo i u dobro i u zlu. Svako ko ga je slušao imao je svoj omiljeni stih i svoju omiljenu pesmu, a svaka ta pesma i svaki taj stih nosili su uvek jaku poruku. Ovu muzičku legendu pamtit će i Beograđani, a evo i po čemu. Emocije, emocije i emocije. Imate neku možda omiljenu pesmu? Ne znam, s Ponistre se vidi Šolta, zaboravila sam, ali naježim se u lepom sećanju. Pa često sam išao u Makarsku, na Makarsku rijeveru,
pa sam često slušao tamo na ove koncerte. Sam toga i Opatiju sam bio par puta, tako da jako mi je ostao u lepoj uspomeni. Veliki je muzičar bio i još veći pevač i kantautor. Imate li neku omiljenu pesmu možda? Pa znate, ono je Pape. To mi je jedna od najdražih pesama, zato što sad sam i ja tu u tim godinama, pa onda mi nekako leži ta pesma i tako dalje. A ima još kojih i tako dalje. Imam par albuma od njega i tako dalje. Oprosti mi Pape, sećam ga se po Dalmaciji. To su dva utiska. Sećam ga se s poslednjeg intervjua koje je dao Peci Popoviću. Pevač moje mladosti. Mislim, stvarno izvrstan pevač i veliki gubitak. Mislim, i vrlo rano, šta sa 70 godina je otišao, ima skalinada, ima... Sve nežne reči sveta Dragojević je ostavio svojoj publici, a upravo te reči zasigurno će zauvek živeti u nama. Roberte? Još jednom ponavljamo, sutra je prema odluci Vlade Republike Hrvatske Nacionalni dan sućuti. Ispraćaj velikana hrvatske glazbe Olivera Dragojevića započet će ispred Crkve Svetoga Frane u 18.50 u Splitu. A sada vijesti županije. Održana je županijska skupština. O tijeku sjednice javlja kolega Luka Medić. Tjedan je Sinjske alke, pa je vijećnik Mosta Miro Bulj rekao kako će u nedjelju veliki broj vijećnika biti u Sinju, a da još uvijek nije ništa riješeno oko ponovnog otvaranja općinskog suda u Sinju. Prema Bulju, Sinj je sud imao još u doba Austro-Ugarske i vrijeme je da se ponovno vrati u viteški grad, a zamjenik župana Ante Šošić odgovorio mu je kako županija čini sve, ne bi li Sinj ponovno dobio općinski sud. Zbog čega je ugašen općinski sud u Sinju, koji je otvoren 1875. godine, car Franjo Josip, 2002. godine je uloženo 10 milijuna kuna, dao se amandman, županija je dala potporu, svi gradonačelnici, načelnici, neki su ovdje kolege, zastupnici čak glasali protiv toga da općinski sud bude u Dalmatinskoj Zagori, gdje je iselilo preko 100 tisuća ljudi od kada je županija osnovana. To je stvar koju je županija dala vam potporu i tu naravno da mi želimo da svako naše područje ima i sudove i sve druge sadržaje javne koji mogu oplemeniti život i učiniti troškove građanima manje da ne moraju komunicirati, ali to je pitanje ne nadležno Splitsko-dalmatinske županije i županijske skupštine. Naravno da ćemo razmisliti nakon ovoga što ste vi rekli, da vidimo može li se nekako pomoći da se to ponovo vrati u kontekst ovoga što vi potražujete. Mosto Mate Rebić imao je pitanje u vezi pedijatrijske ordinacije u Imotskom, koja još nije dovršena, na što mu je ravnatelj Županijskog doma zdravlja Dragomir Petric odgovorio kako će ordinacija biti otvorena do proslave Dana grada. U veljači ove godine sam imao pitanje vezano uz pedijatrijsku ordinaciju u Imotskom, koja je tada već bila rađena. Ja bih još jednom upozorio na apsolutno neadekvatne uvjete u kojima se ta ordinacija nalazi i zanima me kada će nova ordinacija biti gotova, jer to je već sad prevršilo sve normalne mjere i zanima me konkretan razlog zašto nije više u funkciji. Još u listopadu prošle godine je trebalo biti po ugovoru završeno, u 11. mjesecu istekli svi penali koje on može plaćati, više ga nije bilo brige. Uspjeli smo ga pred 3 tjedna napokon nagovori da izađe, da nam ostavi sve papire. U tijeku je gore napokon završetak, ono malo što je ostalo za završiti. Mi očekujemo da će do dana grada Imotskoga to biti konačno završeno. Razvojna agencija Splitsko-dalmatinske županije RERA osigurala je preko 1,5 milijardi kuna za sve OPG-ove, tvrdi ravnatelj RERA Jozo Sarač. 2 milijarde raspisanih, objavljenih mogućnosti financiranja, više od 1,5 milijardi kuna već je objavljeno poziva, a ugovoreno je dakle 24%, što je zaista respektabilan rezultat s obzirom na daleko podcijenjen broj isplaćenih sredstava u ostalim operativnim programima. I ne smije se dozvoliti da se neko ne prijavi zato što nije znao, ne može ni znati naravno, ali da mu neko nema napisati prijavu, to ne smijemo dopustiti. Evo, hvala toliko.
Ni ova rasprava nije mogla proći bez prometnica. Vinko Marojević posjetio je kako u Starom gradu na Hvaru postoje dvije vrlo teške okuke, od kojih jedna sanirana, a druga još nije. U Starom gradu na Hvaru, na Vukovarskoj cesti, postojale su dvije vrlo opasne okuke, crne točke, gdje su se često događale prometne nesreće. Jedna od njih vrlo je kvalitetno i uspješno uređena pred dvije godine. Zanima me kada će biti riješena druga okuka, jer se pred nekoliko dana tu dogodila još jedna prometna nesreća. I županije su potvrdili kako bi sanacija druge okuke trebala početi do kraja godine i biti gotova do nove turističke sezone. Mostova Milija Baldić-Lukšić upitala je kada će županija dobiti registar imovine, na što je odgovorio župan Blaženko Boban. U proteklih par mjeseci smo intenzivno radili na popunjavanju registra, on je pri samom kraju. I one podatke koje sam govorio o napuštenim školama proizlaze iz tog registra, dopunjamo ga još i u sljedećih 10 dana kompletan, zaista kompletan registar imovine Splitsko-dalmatinske županije će biti prezentiran javnosti. Mislim da će biti jedan od jedinstvenih registara vlasništva imovine u cijeloj Republici Hrvatskoj. Bićete i vi kao vijećnica na njega ponosni. Kao i obično, i na ovoj sjednici najviše posla imao je pročelnik upravnog odjela za turizam i pomorstvo Stipe Čogelja, jer su vijećnici dosta pitanja postavljali na temu pomorskog dobra. Jubilarno 10. izdanje Opere Selecte, koje je održano u nedjelju u Trogiru, potvrda je još jednog sjajnog opernog spektakla. Na jednoj od najljepših pozornica na Mediteranu, u Kuli Kamerlengo, nastupile su operne zvijezde svjetske klase koje su ponovno zadivile kako domaću, tako i stranu publiku. Sve, cvjetno kopno ovo i veliko joj more posvećuje mi grud. Ko zvijezda sam na kojoj tek njeni tuši zbore. Dramskim recitalom pjesme Moj dom Silvija Strahimira Krančevića i pjesme Gospa Marija Antuna Gustava Matoša, dramski umjetnik Trogiranin Joško Ševo otvorio je 10. jubilarno izdanje opere Selecte u Trogirskoj kuli Kamerlengo. Svojom iznimnom energijom, predanošću i talentom još jednom je potvrdio status ponajboljih umjetnika. I večera su ovdje, dakle od onog početka kad smo počeli dvoje troje nas pod vodstvom profesora Vinka Buble i pod ravnanjem Petra Žuljevića, pa evo do ovoga trenutka kad imamo uistinu prvu pjevačku postavu na svijetu ovoga trenutka. I kažu mi neki stručnjaci, nisam dakle toliki stručnjak oko toga, ali kažu mi da je to večeras, da je to najveći i najjači po imenima, po repertoaru, po svemu koncert u Sredozemlju. Dakle, mogli bismo reći da i na svijet. Osim dramskog prvaka Joška Ševe, 10. izdanje opere Selecte uveličalo je petero vrhunskih izvođača, za čiju organizaciju zasigurno je zaslužna udruga Sveti Jakov. Izuzetno smo sretni i ponosni što smo mogli u Trogir ponovno dovesti ove sjajne umjetnike koji su kroz ovih 10 godina već bili. Naime, Ana Samuil, sopranistica, Elena Zaremba, mezzosopranistica, Alfredo Daca, bariton i Aleksej Tanovitski bas, oni su već prijašnjih godina bili po jedan ili po dva puta. Da bismo ostali vjerni svemu i da bismo ovu 10. godinu proslavili na jedan dostojanstven način, osim porpurija koji smo doveli ovoga za večeras, mi smo doveli i učenika vrhunskih tenora, a to je Placido Domingo i Luciano Pavarotti, koji je danas ocijenjen visoko, visoko, a to je tenor Pavol Breslik. Za njega će se još jako, jako puno čuti. Teško je bilo, ali je rekao da je sad jako, jako sretan što je pristao doći u Trogir. Slovački tenor Pavol Breslik sretan je što je došao u Trogir i prvi je put nastupio na operi Selecti. Za organizaciju ove glazbene poslastice ima samo riječi hvale. Vrlo je lijepo, sve je savršeno. Ovdje se osjećam kao s obitelji i to je lijepo jer neki koncerti bazirani su samo na poslu, a ovdje su ljudi tako prijateljski raspoloženi i to je dobro. Nakon 2 godine u Trogiru je ponovno nastupio meksički bariton Alfredo Daca, koji je oduševljen gradom, kulom, ljudima i samim gostoprimstvom. Ja volim Trogir. Već sam rekao organizatorima, volio bih da ovdje mogu živjeti. Inače, ne volim vruće vrijeme, ali Trogir je tako lijepo. Na ovom mjestu osjećam se tako lijepo. Zaljubio sam se u Trogir, stvarno ga volim i čini me sretnim odmah. Već nekoliko puta u Trogiru je nastupao vodeći ruski bas Aleksej Tanovitski, kao i ovaj put, i tako pripomogao da opera Selecta postane ono što danas jest.
Jako sam sretan da taj festival zaživio i jedan krasan doživljaj koji se događa u Trahiru. Deseta opera Selekta nije prošla bez najtraženije svjetske sopranistice, ruskinje Anne Samjul, kao ni bez ruske mezosopranistice Elene Zarembe. Oduševljen svjetskim opernim zvijezdama je trogirski gradonačelnik Ante Bilić, koji je kazao kako je opera Selekta postala brend kojeg žele usko vezati uz brend grada. Iznimna nam je čast što Trogir može ugostiti velikane svjetske opere koji nastupaju u Metropolitanu, u New Yorku, u Londonu, u Real Opera House, u La Scali, u Milanu. Imamo ih danas u Kuli Kamerlengo, mislim da je ovo danas sigurno najveći operni događaj u svijetu i za mene je Kula Kamerlengo najljepša scena i ljepša od svih ovih opera. Evo, presretni smo i sigurno da grad stoji za te organizacije, da će još i više stajati u budućnosti i nastavljamo i dalje tradiciju opere Selekta u Trogiru. Kako je privilegija nastupati u trogirskoj Kuli Kamerlengo, naglasio splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban i kazao kako je opera Selekta odskočna daska za kulturni turizam splitsko-dalmatinske županije. Zahvala organizatorima, posebna zahvala doktoru Žuljeviću, Jošku Ševi, cijelom timu je ljudi koji to uporno već 10 godina rade i interesantno je, 10 godina rade, a svake godine sve više i više posjetitelja. E, to je uspjeh. I zato im hvala od srca u ime Splitsko-dalmatinske županije. Bit ćemo pokrovitelji svake sljedeće godine koja se to bude događala. Pravi glazbeni spektakl na jednoj od najljepših pozornica na Mediteranu, jubilarno 10. izdanje opere Selekte, je koncert u sklopu Trogirskog kulturnog ljeta, koji se odvija pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, Ministarstva kulture, Splitsko-dalmatinske županije i grada Trogira. Zasigurno je to događaj koji je u posljednjem desetljeću podignuo kulturnu ponudu Trogira na najviši nivo i postao brend grada. Na Kliškoj tvrđavi je u petak svečano otvoren dvodnevni povijesno-scenski spektakl pod nazivom Uskočki boj za Klis. Manifestacija je u organizaciji povijesne postrojbe Kliški Uskoci organizirane već 8. godinu za redom. Središnji događaj manifestacije je rekonstrukcija povijesne bitke između Uskoka i Osmanlijske vojske iz 1532. godine. Jedno od omiljenih ljetnih kliških događanja na tvrđavi uprizorenje uskočkog boja za Klis. Ove godine je spektakl bio veći nego ikad u godini važnog jubileja od oslobođenja tvrđave 1648. Evo, drago mi je da na 370. obljetnicu oslobođenja Klisa od Osmanlija pod pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske uz nazočnost ministra Krstičevića i župana, drago mi je da opet imamo uskočki boj za Klis i da na taj način promoviramo naš identitet u Europskoj godini kulturne baštine identiteta. To je dobra stvar, to je priča koju pričamo zadnjih 7-8 godina i svake godine su rezultate sve bolji i svake godine rastemo kao kulturna destinacija sa tvrđavom kao svojim simbolom. Nama u zadnjih 5 godina dolaze pa i predsjednica i premijer i svi ministri, oni na taj način pokazuju zapravo da im je stalo do Klisa. Posjetit ću da evo, nakon 500 godina tvrđava je odlukom vlade vraćena nama, potomcima onih koji su je gradili, tako da taj odnos vlade i općine Klis je zaista dobar i ja im samo mogu zahvaliti na tome. U budućnosti sigurno je da tu treba još napretka, pogotovo na korist naših stanovnika, ali ja bih volio da kad sam 2013. postao načelnik, da sam imao ovakav dijalog s vladom, da sam mogao ovako velike projekte rješavati. Trg Majdan su tijekom svečanog otvorenja uz brojne posjetitelje ispunili članovi povijesnih postrojbi u impresivnim odorama. Svake godine tu dođe preko 300 članova povijesnih postrojbi, viteških udruga, izvođača, koje ovom manifestacijom vraćaju Klis u doba obrane od Turaka, od osmanskih napada, kada su Uskoci u svog poskođu slavno Petra Kružića junački branili tvrđavu Klis. Ja sudjelujem za nje 4 godine, jedan sam od mlađih članova, inače povijesnu postrojbu su osnovali veterani 4. gardijske brigade i zato je danas s nama tu i otvara ovu našu manifestaciju ministar general Krstičević i nama je to posebno zadovoljstvo, a posebno njima, dakle veteranima 4. gardijske brigade. Najbolja stvar je definitivno sami uskočki boj, uprizorenje povijesne bitke koja se odvija sutra na tvrđavi, u samoj tvrđavi u 9 sati, gdje u jednom posebnom ambijentu tvrđave se prikazuje oživljena povijest na jedan živopisan način u povijesnim odorama, u oklopima,
i to je zaista predivno za vidjeti i doživjeti. Na trgu podno tvrđave postrojile su se brojne povijesne postrojbe i viteške skupine, među kojima su bili i vitezovi herceg Stjepana Kosača iz Toca. Naša viteška skupina već četvrti put gostuje ovdje kod naših prijatelja kliških uskoka na uskočkom boju za Klis i evo nadamo se da ćemo ovu suradnju i dalje nastaviti. Istaknuo je Vujnović i kako su planovi za buduću suradnju već u procesu realizacije. Pa evo, mi smo prva srednjovjekovna udruga na prostoru Bosne i Hercegovine, sada već postoje dvije ili tri slične udruge, radimo jedini srednjovjekovni sajam u Bosni i Hercegovini, Stolačku u Taču, naravno tu smo u stalnom kontaktu sa našim prijateljima iz Klisa i evo, unazad ove četiri godine ostvarena je veoma zavidna suradnja. Svečano otvorenje manifestacije završeno nastupom mađarske glazbene skupine. Lajos Balint, osnivač te grupe, objasnio nam je kako su započeli svirati srednjovjekovnu glazbu. U Mađarskoj sam imao firmu koja se bavila srednjovjekovnim mačevanjem, ali kada sam se toga zasjetio, počeo sam kupovati srednjovjekovne instrumente i s prijateljima sam osnovao bend. Mađarska grupa na Klisu gostuje već četvrtu godinu za redom. Volimo jako Hrvate, imamo ovdje jako puno prijatelja i Slovačke i iz Klisa. Sastajemo se 3 ili 4 puta godišnje i veliko su nam zadovoljstvo ovi susreti. Uz prigodnu glazbu, viteške turnire u mačevanju i strijeličarstvu, sajam srednjovjekovnih zanata i rekonstrukciju bitke uskoka i osmanlija, zaista je lako zamisliti srednjovjekovni život. Uskočki boj za Klis na posjetitelja ostavlja snažan dojam, pa je tvrđava iz godine u godinu sve tjesnija za ljubitelje srednjeg vijeka i znatiželjnike. U Solinskoj javnoj ustanovi u kulturi Zvonimir u nedjelju održana Heritart konferencija na kojoj je predstavljen istoimeni međunarodni projekt financiran iz programa Europske komisije Creative Europe, koji je osmišljen kako bi promovirao i štitio europsku kulturnu baštinu. U sklopu toga u amfiteatru u Saloni održana je baletna predstava Zaštitimo more u koreografiji ravnatelja baleta HNK Split Igora Kirova. A večeras u 21:30 na rasporedu je baletna predstava Mediteraneo Suite u izvedbi baletne grupe Daniel Cipriani Entertainment iz Rima. Heritart konferencija u Solinu okupila je stručnjake sa različitih područja koji se bave promocijom kulturne baštine i revitalizacijom baštinskih lokaliteta. Razlog okupljanja bio je istoimeni projekt, čiji je cilj stvoriti novu vrijednost kroz umjetničke izvedbe na arheološkim drevnim lokalitetima koji su zaštićeni. Projekt Heritart je projekt nastao pod pokroviteljstvom Europske unije, odnosno Europske komisije programa Kreativna Europa, i počeo je polovicom prošle godine, a trajat će do kraja 2019. Partneri projekta su talijanski Borghi, oni su nositelji projekta. To je tvrtka koja se bavi menadžmentom i organizacijom kulturnih događanja u Rimu, pa tako i u Ostia Antici, odnosno Teatru Ostia Antica, jednom od vrlo zanimljivih arheoloških lokaliteta u kraj Rima. Zatim mi, Hrvatsko narodno kazalište Split i Rumunjski institut za Nacionalni institut za istraživanje koji radi pri njihovom ministarstvu kulture. U sklopu projekta Heritart suradnjom čelnika Solinskog kulturnog ljeta, Splitskog ljeta i Splitskog Hrvatskog narodnog kazališta sa talijanskim i rumunjskim partnerima nastale su tako dvije iznimne baletne večeri pod nazivom Zaštitno more i Mediteraneo Svite. Obje se zapravo bave pitanjem komunikacije među ljudima, kulturima, jezicima u ovom našem mediteranskom bazenu. Javna ustanova kulture Zvonimir Solin kao glavni organizator Solinskog kulturnog ljeta već duži niz godina radi produkcije glazbenih i dramskih predstava na zaštićenim arheološkim lokalitetima unutar antičke Salone najviše, a onda također i utvrde gradina koja datira još iz turskog vremena. Tako da evo, nekako ta naša iskustva su se u razgovorima sa HNK Splitom kao glavnim producentom ovog festivala nametnula kao logična suradnja. Jer, tako da evo, u ovom slučaju smo nastupili kao suorganizatori zajedno sa HNK Splitom i Splitskim ljetom i mislim da je to jedna dobra polazišna točka i za daljnju suradnju te dvije institucije.
Solinska publika imala je priliku u nedjelju u amfiteatru u Saloni vidjeti tako baletni komad Zaštitno more u koreografiji ravnatelja baleta splitskog HNK Igora Kirova, a večeras u 21:30 imat će priliku vidjeti drugi baletni komad Mediteraneo svite u izvedbi baletne grupe iz Rima. I zapravo u ovom kolažu baletnih ostvarenja vidjet ćemo kako ljudi unatoč svim mogućim razlikama među sobom mogu komunicirati univerzalnim jezikom umjetnosti. I sve zajedno prožeto duhom Mediterana, Mediteranskog mora, naravno i ovog našeg bazena koji je uvijek bio rasadnik kultura. Projekt Heritart vrijedan je 300.000 eura i traje do kraja 2019. godine, a zajednički cilj projekta je postati međunarodnom referencom za umjetničko upravljanje na arheološkim i povijesnim lokalitetima, kreirajući jednu novu bazu znanja i dajući uvid u nju svim dionicima, te stvarajući novu modernu viziju kulturne baštine. Bilo je to sve u vijestima televizije Jadran. Podsjećamo naše gledatelje kako ćemo ispraćaj na splitskoj rivi Olivera Dragojevića sutra predvečer pratiti izravno, tako da se možete slobodno uključiti u naš program i pratiti taj veliki, tužan, ali dostojan i dostojanstven događaj za naš grad i za sve ljubitelje lika i djela ovog najvećeg majstra i najvećeg pjevača našega grada i naše zemlje, Olivera Dragojevića. Toliko od nas, do gledanja.